O spajanju općina govori se već godinama, no zbog pritiska Europske unije ono bi ovoga puta moglo zaživjeti. Obzirom na trenutni broj 128 općina u Republici Hrvatskoj, općina Brodski Stupnik, reći ću, nema problem s tim, čekamo da vidimo što, kako, koji će točno biti utvrđeni kriteriji na koji će biti predloženi općinama. Bit je da građani dobiju što bolju u stvari uslugu i na tom tragu postoji mogućnost na neki način, ja bih rekao, funkcionalnog spajanja određenih općina kao jedinica da bi mogli bolje obavljati svoju ulogu. Ja vjerujem da ima općina koje ne mogu održavati same sebe i prvi sam zato da gdje god se ne može održavati da se pripoje prvoj sljedećoj općini. Općine će moći birati između dviju vrsta spajanja, stvarnog i funkcionalnog. Do 2026. 85 bi ih trebalo prestati postojati, a 171 trebala bi se funkcionalno spojiti. U općini Brodski Stupnik s tim već imaju iskustva. Na primjer, sa općinom Orjevac imamo zajedničko komunalno redarstvo, sa općinom Nova Kapela i općinom Orjevac imamo zajedničku turističku zajednicu. To su isto jedni modeli i ja ću reći uspješni modeli gdje smo smanjili određene troškove, gdje sad ti troškovi su zajednički troškovi koji se dijele na tri općine. U županiji mogućnosti suradnje videju prijavi na europske projekte. Ne mogu sve općine s kapacitetima pratiti povlačenje takvih sredstava. Moguće je da recimo par općina se ujedine u tom smislu da imaju određene zajedničke institucije. No u općinama kad je riječ o europskom novcu nisu usuglašeni. Što bi to značilo u smislu spajanja sa još jednom ili dvije jedinice lokalne samouprave ako vi imate na natječajima mogućnost da se za jedan projekt javlja jedna jedinica lokalne samouprave? I mi smo to obilato koristili i tako vjerojatno razmišlja velika većina općina. Ovako sad kad se vidite spajati sa dvije ili sa više jedinica lokalne samouprave, onda znači vi imate tri projekta, a mogućnost jednog kandidiranja. Puno je tu stvari, dodaje još nejasno. Ministarstvo financija za ovu je i sljedeće tri godine predvidjelo po 100 milijuna kuna za one koji se odluče na spajanje. 100 milijuna za cijeli proces i u projekcijama po 100 milijuna, znači koji treba biti raspoređeno za sve to, to je doista nedostatno nekakvih novaca, odnosno teško je pričati kad ne poznamo koji su to, koji bi bili određeni kriteriji. Još to sve nešto u povojima, ali evo vidjet ćemo kako će ići u kojim smjerovima kada vlada konkretne neke mjere bude povlačila. Kao jedna od mjera spominje se i pomoć u izgradnji infrastrukture. Ja onako laički razmišljajući, ok, neka država osigura za općinu Brodski Stupnik, sada bubniću cifru, 50-60 milijuna kuna za naše kapitalne projekte za koje mi imamo spremnu dokumentaciju. Mi u ovom trenutku imamo 10 građevinskih dozvola za kapitalne nekakve projekte kad govorimo o infrastrukturi. Nek izdvoji i osigura sredstva za to i mi smo spremni dati to da li će biti nužan referendum građana, znači da se izjasne i evo, nismo protiv ni tome. Da je spajanje neminovno, slažu se i drugi načelnici. Dio je to nacionalnog plana oporavka i otpornosti, a prema sporazumu koji je Hrvatska potpisala s Europskom komisijom, odluka je već trebala stupiti na snagu i to u prvom kvartalu ove godine.